Ususret prvom danu ljeta i Europskom danu vodenih sportova na riječkoj plaži Ploče održava se prvi festival vodenih sportova. 3 će se dana tako moći uživati u prezentaciji 10-ak sportova te se i okušati u nekima od njih. Detalje donosi Ana Mušnjak. Akrobacije 9 metara iznad mora za početak festivala. Rijetko viđena atrakcija u Hrvatskoj je stigla iz dalekog Majamija, danas je prvi put u Rijeci. Funkcionira na principu potiska iz jet skija, iz vodenog skutera koji proizvodi snagu i kasnije ta voda se producira u 2 mlaza koja zapravo podižu nas u zrak. A atmosferu na popularnoj plaži dizali su brojni sportovi. U moru se plesalo, putovalo na vodociklu ili jednostavno igrao vaterpolo. Škljocanje fotoaparata obilježilo je prvi dan festivala. Odlično je, ambijent je poseban, ljudi su radosni, natjecanja su zanimljiva, a vodeni ples koji sam upravo vidio je nevjerojatan. Unatoč stalnoj prijetnji kiše, sportovi su izmamili osmijehe na lica posjetitelja koji nisu skrivali oduševljenje. More je jako čisto, vrijeme je idealno, ljudi koji srećem su jako veseli, svi uživaju u događaju, pa tako i ja. Mnogi su prvi put danas vidjeli sup polo, neobičan spoj hokeja i vaterpola. Postizanje golova zahtjeva izuzetnu spretnost i sate vježbanja. To je sport koji je modificirao vaterpolo, tako da se u stvari događa na dasci. Ima ovako modificirano veslo da možete tu loptu uzeti i gađati gol. Prezentacija 10-ak rijetko viđenih sportova završava u ponedjeljak kad se obilježava Europski dan vodenih sportova. Nije sve uvijek samo u vodi, nego su tu i sportovi koji se nalaze uz vodu, tako da ćemo ovdje imati i rukomet na pijesku, košarku na pijesku, ragbi, odbojku, tako da će zaista biti interesantna događanja u sljedeća 3 dana. Vrhunac riječke vodene priče bit će sutra kad će stotine plivača sudjelovati u utrci Homosi plivat. Doviđenja.